Koji smo sada razmijenili za poželjenje. Znači to je što adaptirao svoju docu. Je, počela prošla uprava, mi smo sad to nastavili. Bolje su pripremne prostorije, nemamo još sve potrebne elemente za opremu. Nemamo još, ali lagano opremamo. Lagano opremamo. A ovdje je jedna moderna virtualna učionica gdje smo mi izbjegli kupovanje skupog anatomaža koji je koštao negdje oko 700.000 kuna. Proširili nastavne kapacitete naših fakulteta. Obnovili smo i gotovo potpuno opremili oko 800 četvornih metara nastavnog prostora, što je bitno za nekih 1050 studenata koji studira na svim studijskim programima na fakultetu, ali sad upisujemo i nove generacije početkom nove akademske godine od 1.10. Opremili kabinet kliničkih vještina, što nam je jako važno u edukaciji naših studenata koji sutra kreću u praksu. Također, opremili smo centar za personaliziranu brigu o zdravlju, gdje su najmoderniji uređaji za dijagnostiku. Opremili smo katedru za anatomiju i neuroznanost, što nam je bitno zbog naših kadavera i ono što fakultet u katedri za anatomiju mora imati, i salu za pripremu uzoraka. Opremili smo na zadovoljstvo studenata studentske prostore i prostore za studentske sekcije, što oni do sad nisu imali. I naravno, opremat ćemo i dalje, ako pogleda nekakav restorančić uz ovaj studentski prostor za studente. Naglasio bih svakako i, evo nedavno smo predstavili pilot projekt ove gradske poduzetničke stipendije, u kojima nam je partner i medicinski fakultet, jer smo prepoznali i medicinski fakultet, odnosno kadrove koje oni obrazuju kao deficitarne na području grada Osijeka, to je ono što nam svakako nedostaje i zbog toga mi je drago da i oni koji studiraju ovdje će imati bolje uvjete nego što su imali do sada. Osječko-baranjska županija već jedno vrijeme, od nekih 5-6 godina, aktivno sudjeluje u svim projektima koji klinički bolnički centar ima kao problem, kao nešto što bi trebalo napraviti, pomoći, odraditi. I kao Osječko-baranjska županija, ukupno 4 milijuna kuna do sada smo dali za razne projekte koji su bili prioritet, naravno, kliničkom bolničkom centru ovdje u Osijeku. Nakon realizacije ovog vrlo vrijednog projekta, posebno u onom smislu što taj projekt doprinosi kvaliteti obavljanja fakultetske djelatnosti, odnosno obrazovanja studenta upravo ovdje u Osijeku. Prije malo manje od godinu dana bili smo ovdje kada su radovi započeli. Veliko mi je zadovoljstvo što je i Ministarstvo regionalnog razvoja i fondova Europske unije također dalo svoj doprinos da bi se upravo ovi prostori koje smo vidjeli danas za kvalitetnije održavanje i nastavnih procesa, ali naravno i prakse ovdje mogli odvijati. Čestitam još jednom i dekanu Mihaljeviću svakako na onome što mi je ukratko evo i najavio, a to je da im se od ove godine povećava i broj studenata, da će uskoro biti ovdje oko 1300 studenata u Osijeku. To zasigurno govori da upravo medicinska znanost kompletno sve ono što nam nedostaje u smislu i deficitarnosti ovakve vrste zanimanja ima perspektivu ovdje da se Medicinski fakultet u Osijeku može i treba nametnuti kao vrhunska znanstvena institucija.